Život je jedna od najvećih misterija koja čovjeka oduvijek integrira i potiče na razmišljanje. Što je smisao postojanja? Ili zašto smo ovdje? Ima li naša egzistencija ovdje neku dublju svrhu? Možda je sve samo slijed slučajnih događaja. U središtu ovih pitanja često se nalazi potraga za ljubavlju, povezanošću i posebno za traganjem za srodnom dušom. Ta potraga nije samo emocionalna ili romantična, nego ima jednu filozofsku dimenziju jer nas podsjeća na našu ljudsku potrebu za smislom i pripadnošću. Život se može shvatiti kao putovanje, a svaki putnik ima svoj cilj. Neki traže materijalno bogatstvo, drugi znanje, treći duhovno prosvjetljenje. Međutim, jedan od najdubljih i najuniverzalnijih ciljeva je potraga za srodnom dušom. Osobom, bićem s kojim dijelimo ne samo interese i vrijednosti, već i nešto što prevazilazi razumijevanje, neku vrstu duhovne povezanosti. Ta potraga nije samo traganje za drugom osobom, možda i traganje za dijelom sebe koji nedostaje ili koji tek treba otkriti. U mnogim filozofskim i religijskim tradicijama ljubav se smatra jednim od najviših ciljeva ljudskog postojanja. Platon je u svom dijelu Gozba govorio o tome kako su ljudi nekad bili cijele duše, ali su zbog svoje oholosti podijeljeni na dva dijela. Otad svaki od nas traži svoju drugu polovicu, svoju srodnu dušu, kako bi ponovo postao cjelovit. Ova alegorija govori o dubokoj čežnji za jedinstvom i harmonijom koja je u osnovi svake ljudske prirode. Srodna duša nije samo osoba koja nas čini sretnima ili ispunjava naše emocionalne potrebe. Ona je ogledalo koje nam pokazuje naše najdublje ja. Kroz odnos s nekim tko nas razumije na najintimnijoj razini, mi se suočavamo sa svojim strahovima, nedostacima, ali i svojim potencijalima. Ta nas povezanost potiče na rast, na preispitivanje, na transformaciju. U tom smislu, potraga za srodnom dušom nije samo traganje za drugom osobom, već i putovanje u unutarnji svijet gdje otkrivamo tko smo zapravo. Smisao života često se povezuje s pojmom povezanosti. Čovjek je biće koje teži pripadnosti, a srodna duša predstavlja jednu od najdubljih formi te povezanosti. Kroz ljubav i intimnu vezu doživljavamo jedinstvo koje nas izdiže iznad svakodnevne rutine i daje nam osjećaj da smo dio nečeg većeg. Ta nas povezanost podsjeća na to da nismo sami u svemiru, da naša egzistencija ima smisao upravo zato što je dijelimo s nekim drugim. Potraga za srodnom dušom nije uvijek jednostavna. Često je ispunjena izazovima, razočaranjima, trenucima sumnje. Međutim, ti izazovi su dio putovanja. Oni nas uče strpljenju, samospoznaji, prihvaćanju. Čak i ako ne pronađemo srodnu dušu na neki
tradicionalan način, sam proces traženja može biti izvor dubokog razumijevanja i rasta. Na kraju, smisao života možda nije u tome da pronađemo savršenu osobu, već u tome da postanemo savršeniji ljudi upravo kroz ta iskustva. Duboki smisao života može se promatrati kroz prizmu potrage za srodnom dušom. Ta potraga nije samo romantična ideja, već filozofski koncept koji nas podsjeća na našu potrebu za povezanošću, pripadnošću i smislom. Kroz ljubav i odnose mi ne samo da nalazimo druge, već i otkrivamo sebe. U tom smislu život nije samo niz slučajnih događaja, već putovanje koje nas vodi prema dubljem razumijevanju sebe i svijeta oko nas. I na tom putu srodna duša može biti i cilj i vodič, podsjećajući nas da je smisao života često skriven u onome što dijelimo sa drugima. Shodno svemu ovome, mi smo odlučili krenuti na jedno takvo putovanje i pokušati otkriti smisao života, a mislimo da smo srodnu dušu već pronašli.